Astrolog, prognozer Branko Životin iz Novog Sada, sa 40 godina rada, izrađuje astrološka predviđanja životnih događaja svima koji su odrasli i koji žele vlastitom voljom znati o predviđanjima. Također pruža vrlo specifična rješenja za mnoga pitanja vezana za ljubav, brak, posao, zdravlje, seks, obiteljski život, daje rješenja kako izaći iz teškog razdoblja, kada naiđu. Kroz izradu astrološke karte, otkriva crnu magiju i daje osobi rješenje, kako i na koji način da to otkloni. Kroz izradu ličnog horoskopa, pruža vam priliku da shvatite i optimizirate svoje osobne mogućnosti u određenom trenutku, kako da se izolirate od problema, ili barem da izgladite stvari. Zahvaljujući znanju iz astrologije, okultizma, predviđa mnoge detalje i događaje koji će se dogoditi i daje datume za nadolazeće događaje. Kontakt. Email zivotin@astrovojvodina.com. Vječni problemi u ljubavi i rješenja. U svakoj vezi pojavit će se problemi, sukobi, rasprave, posebno u ljubavi, važno je da znate kako riješiti probleme i da razumijete međusobne perspektive i gledišta, još uvijek je teško izbjeći mnoge probleme u ljubavi. Kako prihvatiti i riješiti ljubavni problem? Međutim, mnogima je teško razgovarati o svojim problemima s partnerom. Dugoročno, to će oštetiti vezu. Stoga je važno o svemu razgovarati sa svojom drugom polovicom. U ljubavnoj vezi sukob je neizbježan jer će svaka osoba imati svoje mišljenje i stavove. Ali nisu sve rasprave negativne. Kad znate kako inteligentno i učinkovito rješavati ljubavne sukobe, odnos između vas i vašeg partnera bit će čvršći. Od davnina je ljubavni problem uvijek dilema. Iako su savjeti u ovom videu samo kao referenca, jer ničija ljubavna priča nije potpuno ista, ali nadam se da će vam pomoći da se osvrnete na vlastitu situaciju, shvatite uzrok i ispravite se u budućnosti. Niste sigurni što želite od druge polovice. Svjesno ili podsvjesno, često odlučujemo ostati uz nekoga poput naših roditelja. Svaka osoba podsvjesno traži spoj koji nalikuje njihovim roditeljima jer im to daje osjećaj bliskosti. Međutim, postoje i slučajevi kada će djeca u svojim supružnicima tražiti kvalitete koje nedostaju njihovim roditeljima. Naprimjer, ako je otac izdao svoju majku, njihova kćer će se usredotočiti na kvalitete odanosti i ljubavi kada traži budućeg partnera. Pažljivo razmotrite osobine koje tražite u vezi. Zatim napravite popis privlačnih i neprivlačnih osobina druge osobe. To će vam pomoći da razumijete sebe, znate što želite, a time i pronađete najboljeg partnera i izgradite zdrav odnos u budućnosti. Još niste prihvatili jednu verziju sebe. Naučite voljeti sebe prije nego što volite bilo koga drugog. Ne brkajte ljubav s osjećajem da samo želite partnera. Sve su to vrlo praktični savjeti o ljubavi, no malo tko se usuđuje hrabro prihvatiti koji je samac. Pogotovo u društvu koje naglašava kolektivizam i obiteljske vrijednosti, teško je samouvjereno reći, još uvijek sam sretan, sretna, kad sam sam, sama. Trebali biste uživati u samoći prije ulaska u vezu. Ako ste uvijek u potrazi za partnerom, to je znak da niste voljeli sebe, dovoljno da biste se navikli biti u vezi. Bojite se biti sami, što znači da niste iskreno voljeli sebe. Umjesto da budete frustrirani što nemate pravu vezu, pokušavate promijeniti sebe ili nekoga u verziju sebe koja više niste vi ili očekujete da će se situacija iznenada promijeniti, prihvatite da nije. Je ono za vas, ne stavljajte svo svoje samopouzdanje i vlastitu vrijednost u tuđe ruke, jer voljeti sebe je najteža vrsta ljubavi. Jedan od problema moderne ljubavi je vaše prihvaćanje toksičnih navika. Obožavate romantičnu ljubav, muškarci i žene se promiču, da materializiraju jedni druge i svoju vezu. Partnera često vidite kao trofej, a ne nekoga s kim možete podijeliti zajedničke osjećaje. Da biste živjeli sretno sami, prvo se morate znati brinuti o sebi. Provođenje vremena u ostvarivanju osobnih ciljeva ili interesa, druženje s prijateljima, provođenje vremena s obitelji i tako dulje. Sve ove stvari će vam pomoći da oblikujete sebe i vlastite vrijednosti, stvarajući temelje,
na kojima ćete koračati u ozbiljnu i zdravu vezu. Podijelite svoje osjećaje. Svakodnevni razgovor nije dovoljan, parovi sa stabilnim vezama često izražavaju svoje osjećaje i lako izražavaju svoje misli jedno drugom. Stvarnost je takva da ljudi mogu lako otkriti istinu drugima, ali da bi točno podijelili misli ili osjećaje potrebni su im dublji odnosi. Maženje, ne seks. Parovi koji se redovito maze poput zagljaja, poljubaca u lice, usne ili milovanja, imaju tendenciju da budu sretniji i osjećaju se ispunjeno u svojoj vezi. Parovi koji vide samo pozitivnu stranu svoje veze. Ljudi u pozitivnoj vezi često svoju vezu vide kao nešto što žele imati, a ne kao nešto što moraju ili trebaju imati. Stoga je njegovanje i poticanje pozitivnih stavova o predanosti siguran znak snažne veze. Mali koraci čine veliku promjenu. Međutim, trebali biste zapamtiti da prije te promjene morate proći kroz stotine, čak tisuće malih koraka. Ove pozitivne promjene ne samo da pomažu stvoriti dobar život za vas dvoje, već također doprinose razvoju vašeg osobnog života. Branko Životin, astrolog, prognozer, hiromant, numerolog sa 40 godina radnog iskustva. Možete naručiti neku od astroloških analiza koje vršim. Izrada horoskopa sa prognozima, cijena je 200 eura. Priča sa prijateljima o seksu. Većina ljudi voli dijeliti svoje priče iz kreveta s prijateljima. To nije dobro, naravno. Prije nego o tome razgovarate s prijateljima, razmislite o svom supružniku, što ako im se to ne sviđa. U isto vrijeme, seks u bračnom životu smatra se delikatnom stvari. Nitko vas ne tjera da to dijelite s drugima i malo koga to zanima. Kontrolirajte svoje emocije. Najbolji način da spriječite da sukobi izmaknu kontroli je da ostanete mirni i uravnotežite svoje emocije. Ponekad samo zbog svog bijesa i razdraženosti, drugoj osobi možete reći nepromišljene i zlobne riječi. Jednom kada ne možete kontrolirati svoje emocije i postupke, tada uništavate dobar odnos oboje. Žena stalno kritizira svog partnera. Glupa žena stalno vidi svog partnera pod pritiskom i stalno mu zamjera i kritizira svog partnera. Zbog toga je partneru sve više dosadna njegova žena. Naprotiv, mudra žena koja zna kako vješto utješiti i svladati svog muža, uvijek će biti cijenjena od svog muža. Nema potrebe reći previše, ali ženini brižni i pažljivi postupci učiniti će njezinog muža manje tužnim u srcu. One će imati hrabrosti pomoći svojim muževima u ovom teškom razdoblju. Kritiziranje i vikanje jedno na drugo ne može vam pomoći da dobro riješite ljubavne sukobe, ali također uzrokuje da se sukobi intenzivno povećavaju. Riječi u ljutnji natjerat će vas da požalite, pa čak i nanijeti veliku štetu drugoj polovici. Stoga, kada dođe do sukoba u ljubavi i ako ipak želite zadržati ovu vizu, prestanite kritizirati i optuživati bilo koga. Jer u ovom trenutku, čija pogreška nije bitna, treba voditi računa o tome kako ispraviti pogrešku i riješiti sukob. Dakle, umjesto da neprestano vičete jedno na drugo, trebali biste se suočiti s ovom situacijom i koristiti blaži ton glasa. Nemojte se opravdavati kada se svađate. Kad postoji neslaganje, muž i žena se svađaju. Svađanje ne znači da će se oboje manje voljeti, jer ako se posvađate i shvatite tko je u pravu, a tko u krivu, što se ne smije ponavljati i tako dulje, to će pridonijeti izgradnji čvršćeg odnosa između muža i žene. Naprotiv, ako žene nastave pokušavati izvući više od sebe, nastave glasno vrištati kako bi nadvladale svoje muževe, kako bi same sebe učinile žrtvama u priči, tada ćete postati krajnje odvratni. Upamtite, bez obzira na to koliko ste ljuti, koliko se mrzite, pametne žene također moraju biti dovoljno budne da vode nježan razgovor sa svojim muževima. Tek tada će oboje moći održati mir i zajedno graditi dom. Financijska situacija. To je tema o kojoj ne treba raspravljati u detalje. To je osjetljiva stvar koju ne morate nikome reći.
Vi i vaš partner samo to trebate zajedno riješiti, potražiti savjet od ljudi s kojima niste previše bliski i biti mudri i oprezni u riječima. Parovi u financijskim problemima često ne dijele istu opću viziju. Imaju različite koncepcije o tome što je važno, što je pametno trošenje ili imaju različite ideje. To prvenstveno uzrokuje probleme u braku, koji se s vremenom pogoršavaju. Rješenje, parovi trebaju zajedno sjesti, zacrtati financijsku viziju svake osobe i razgovarati o tome. Ako je vaša obitelj to već učinila, ponovite to često. Komunikacija je ključna. Nemojte se bojati govoriti o svojim brigama ili nesposobnosti da se s njima nosite. Upravljanje novcem je toliko složeno da nijedno pitanje nije glupo. Jednostavno pitanje može dovesti do rasprave o opcijama i ciljevima. Objašnjenja često donose olakšanje. Odaberite vrijeme za razgovor, slušanje i razumijevanje. Iako se oboje jako volite, morate shvatiti da je svaka osoba individualna i da je normalno da postoje nesuglasice. Ponekad se svađamo zbog sitnica ili zbog nesporazuma, jer nismo dovoljno dobro slušali. Stoga je najbolji način zajedničkog rješavanja sukoba odabir pravog trenutka za razgovor i više slušanja jedno drugog. Naučite tolerirati i opraštati. Naučiti opraštati jedno je od učinkovitih rješenja za brzo rješavanje ljubavnih sukoba. Kada ipak želite održati dobar odnos sa svojom drugom polovicom, važno je nepotrebnu štetu svesti na minimum. Umjesto da pokušavate ojačati vlastiti ego i želite pobijediti u svakoj svađi, trebali biste smatrati da su vaši osjećaji prema drugoj osobi važniji, a vaša tolerancija i opraštanje korak je u zaštiti i održavanju ovog odnosa. Pokažite brigu i ljubav jednom drugom. Kad dođe do sukoba, ne pokušavajte biti hladni i ravnodušni prema drugoj strani. Dajte im do znanja da ih i dalje volite i brinete za njih, iako oboje imate neriješenih problema. U isto vrijeme, trebali biste im pokazati i malim dijelima da osjete da im još uvijek neprestano pružate ljubav. Oni koji žive u inozemstvu mogu poslati novac na sljedeći način preko Western Uniona, MoneyGram, Ria Money. Adresirate na Branko Životin, Srbija. Za one koji žive u Srbiji i žele platiti astrološku analizu, mogu poslati novac samo preko Western Uniona. Adresirate na Branko Životin, Srbija. Kada uplatite novac na mail zivotin@astrovojvodina.com, pošaljete sljedeće: ime i prezime uplatitelja, kontrolni broj doznake MTCN, koliko novca je uplaćeno, država iz koje je novac poslat, odgovor da je astrolog, prognozer, numerolog Branko Životin novac preuzeo, da je istog dana kad je izvršena uplata. Astrološku analizu, prognozu, koju ste naručili od astrologa, prognostičara, numerologa, tumača dlana, Branka Životina, dobit ćete u roku 7 dana od vaše uplate, na vaš e-mail, sa kog ste poslali kontrolni broj uplate. Astrološku analizu, prognozu, dobit ćete u pisanom PDF formatu. Šta li me čeka sutra? Saznajte šta vas sutra očekuje. Izađite u susret sudbini. Astrohiromant Branko Životin.